Bok svima! Ako mislite da se odmaramo, varate se. Mi smo vam danas spremili trening na klupi. Ja sam Matea, a sa mnom je Ana. I vježbamo uz Reebok i njegovu ideju Gym is Everywhere. Možda će vam se činiti da su vježbe na izgled jednostavne i lagane, ali one u rad uključuju veliki broj mišićnih skupina i samim time spadaju u intenzivniju grupu. Za ovaj trening možete se zagrijati trčeći, kao i mi, rolajući ili vozeći bicikl, do prve sljedeće klupice na kojoj možete odraditi trening. Pa krenimo sa vježbanjem. Ajmo. Stanite ispred klupe, stopala postavite u širini kukova i pokušajte se samo spustiti na klupu. Zatim se ustanite i tako ste napravili čučan. Matea radi klasičan čučan, ja radim čučan sa skokom. Sklek izvodimo tako da se spuštamo prsima do klupe, a kada se podižemo gore, okrećemo tijelo u jednu pa onda u drugu stranu. Pazimo pritom da je tijelo cijelo vrijeme utegnuto i aktivno. U trećoj vježbi Matea radi bugarski čučanj, a ja radim iskorak na povišenje. Molim vas, pazite na to da tijelo mora biti cijelo vrijeme uspravno. U posljednjoj vježbi ja radim statički izdržaj sa nogama na povišenju, a Matea radi dinamički izdržaj krećući se nogama prema nazad. U jednoj i drugoj opciji pazite da tijelo bude ravno od glave do pete u aktivnoj poziciji kralježnice. Sljedeći video u kojem vježbamo s Reebokom slijedi za 2 tjedna, a do tada smo vam spremili 3 varijante treninga s ovim vježbama. U prvoj varijanti odradite kružni trening i to tako da vježbu izvodite jednu za drugom sa 15 ponavljanja. Cijeli krug ponovite 3 do 4 puta. Druga varijanta treninga su vježbe u paru. Vježbu 1 i 2 radite naizmjenično sa 30 sekundi rada i 10 sekundi odmora. Kada napravite 3 do 4 serije, pređete na vježbu 3 i 4 i napravite sve po istom principu. U treću varijantu treninga ubacujemo trčanje. Kada napravite sve 4 vježbe u kružnom obliku rada, krenite sa trčanjem. Trčat ćete 8 serija po 20 sekundi sa 10 sekundi hodanja između. Cijelu ovu koncepciju ponovite 3 do 4 serije. Imamo jedan savjet za kraj. Obzirom da nam dolaze sve topli dani, preporučujemo vježbanje u prozračnoj odjeći ili jednako tako preporučujemo Reebokovu tehnologiju Active Chill. Ako vam se svidio ovaj naš video, slobodno nas lajkajte i pretplatite se na naš kanal. Komentirajte u prilogu, napišite nam koja vam je vježba bila najdraža i možda baš vi osvojite nešto iz najnovije Reebokove kolekcije. Pozdrav svima, do sljedećeg videa. Bok! Ćao!